26 godina borbe za radnička prava. Imamo u Hrvatskoj minimalnu plaću od koje možemo preživjeti 10 dana u mjesecu. Imamo prosječnu mirovinu od koje uopće ne može nijednu mirovinu preživjeti. Imamo kredit od početka ove godine koja je Vlada Republike Hrvatske nametnula svakom građaninu kroz povećanje PDV-a, kroz povećanje javnih prijevoza, povećanje vode. I što su nas zaželjeli za 1. svibanj? Veći plin, skuplji i skuplju struju. To je čestitka svima nama, radnicima za 1. svibanj. Ministri, zastupnici u Hrvatskome saboru koji zastupate ovu vlast, stidite se zbog rušenja standarda ovih građana, stidite se zbog krivog smjera u kojem vozite, stidite se predsjedniče Vlade i svoje sramne čestitke za 1. svibnja koji ste uputili građanima i radnicima ove zemlje, u kojima ste im probali objasniti kako im treba biti bolje kad im najprije bude gore. Danas smo ovdje u simbolizmu žutih kartona. Sutra, ako se nastavi u istom pravcu, neće morati sindikati pozivati građane na ulicu. Sami će građani izaći, neće nositi simbolične kartone u rukama, sami će proći barikade i otići na Markov trg, tražiti promjenu, jer smo promjenu tražili i promjenu smo dobili. Sada kad smo se usudili povjerovati da nam može biti bolje, sada građanima rušite i onu zadnju nadu. E pa to nemate pravo!